Sigurno ste čuli izreku što zračiš, to privlačiš. Znate onaj osjećaj kada se ne osjećate baš dobro i onda kao da krene domino efekt negativnih situacija u kojima se pitate ima li tome kraja. Osjećaj vas ne vara jer ste upravo svjesno ili nesvjesno pokrenuli lavinu negativnih emocija koje štete vašem mentalnom i fizičkom zdravlju ukoliko ih ne osvijestite i promijenite, a k tome još i privlačite situacije koje će vam izazvati još više istih emocija. O zakonu privlačenja ćemo govoriti u nekom od sljedećih videa. Uvjerenje je puno puta ponovljena misao. Stanite malo na trenutak i upitajte se tko vas je uvjerio da nešto ne možete ostvariti u životu, da niste dovoljno dobri, da ne zaslužujete i da je nemoguće. Što ste sve slušali u djetinjstvu? Koga ste slušali i čemu ste svjedočili tokom odrastanja? Koje izgovore koristite već godinama? Koga krivite i čega vas je zapravo strah? Uloga žrtve je najgora uloga koju možete igrati u životu. Bespomoćnost ili osjećaj da nema izlaza je na samom dnu emocionalne ljestvice. Dobra vijest je ta što ne možete potonuti niže od toga, s tog se mjesta možete samo penjati uzlazno po skali. Na ovoj razini ćete ostati sve dok ne osvijestite da je sreća stvar izbora i da je sve u percepciji. Uvijek se zapitajte čemu me ova situacija uči i shvatite da su neželjene situacije samo učenja prerušena u nešto što ljudi smatraju negativnim. Lako je uvući se u mrežu optuživanja i prebacivanja krivnje na druge osobe. Kada tako postupate, dali ste moć drugim ljudima, stavili ste svoju sreću u tuđe ruke. Želite li da netko drugi odlučuje kako ćete se osjećati? Vrijeme je da preuzmete odgovornost. Kako? Slijede 5 koraka za preuzimanje života u svoje ruke. Definirajte što biste htjeli u životu. Za početak ne morate imati točnu viziju svog cilja, niti morate znati kako ćete do njega doći. Počnite s generalnim stvarima za koje vjerujete da su ostvarive. Vrlo ćete brzo dobivati potvrde da ste na pravom putu, te će vam rješenja i smjernice dolaziti svakodnevno. Prihvatite svoje vrline, a mane pokušajte ispraviti radeći na sebi. Čitajte knjige, gledajte motivacijske videe te postanite svjesni svojih mana. Sljedeći put kada se dogodi određena situacija u kojoj bi vaša lošija strana mogla isplivati na površinu, pokušajte reagirati drugačije. Ustaljeni obrazac ponašanja može se promijeniti ako ga osvijestimo. Poštujte sebe, svoje osjećaje i svoje vrijeme. Naučite reći ne. Često puta radimo stvari koje ne želimo kako bismo usrećili druge. Ponekad je u redu napraviti kompromis, no bitno je podijeliti svoje osjećaje i stavove s drugima. Ako vas smeta način na koji se netko odnosi prema vama, recite im to, jer nisu svi dobri u čitanju emocija, a oni koji jesu i nije ih briga kako se osjećate, njima ćete dati do znanja da se vama ne može upravljati. Okružite se ljudima s kojima vam je ugodno i koji pozitivno utječu na vas. U redu je poslušati prijatelja koji trenutno ima neki izazov u životu, no ako je to osoba koja se žali svaki put kada ste u interakciji s njom, znajte da takve osobe vole svoju ulogu žrtve i nemaju namjeru to promijeniti. Ako se često poslije druženja s tom osobom osjećate iscrpljeno i nesretno, vrijeme je za novog prijatelja. Oslobodite se straha od mišljenja drugih. Dosad vjerojatno i sami znate da se ne možete svidjeti baš svakoj osobi i to je sasvim u redu. Iako imate osjećaj da ljudi stalno misle i govore o vama, oni to rijetko čine. Oni su više zabrinuti što drugi ljudi misle o njima. Neka vaš prioritet bude sklad sa samim sobom. Ako ste zadovoljni u svojoj koži, to će se odraziti na sve aspekte vašeg života. Nemojte samo željeti biti sretni. Idite prečicom. Budite sretni.